Piramida Japetić je toranj visine 12 metara na najvišem vrhu Samoborskog gorja. Izrađen je u bečkoj tvornici kao rani primjer željezne konstrukcije. Prvotno je postavljen na vrh Medvednice Sljeme. Tamo je dopremljen i svečano otvoren 8. srpnja 1889. godine. Iste je godine u Parizu podignut i Eiffelov toranj, pa se piramida često nazivala Zagrebačkim Eiffelom. Prve piramidalne konstrukcije na Sljemenu počeli su postavljati geodeti, na čijim se kartama vrh Sljemena često naziva Bistra. Na Sljemenu su u drugoj polovici 19. stoljeća postojale dvije drvene piramide. Prva je podignuta 1867. i trajala je 11 godina, dok je druga podignuta 10 godina kasnije i to po nacrtima inženjera Milana Lenucija. Paralelno se podižu i trigonometarske stanice, te je 1869. postavljena prva drvena piramida. Osim u geodetske svrhe, piramide služe za postavljanje radijskih odašiljača, a s pojavom televizije željezna piramida postala je premala i počelo se razmišljati o izgradnji novog tornja. Prvi željezni TV toranj visok 82 metra s vidikovcem sagrađen je 1960. godine. Vidikovac je otvoren za posjetitelje 5 godina kasnije, no u panoramskom pogledu na Zagreb i okolicu moglo se kratko uživati, jer je nedugo nakon otvorenja nezaposlenima ulaz zabranjen. Rastom potreba televizije stara željezna konstrukcija srušena je 1980. godine, te je na njezinom mjestu podignut 169 metara armirano-betonski toranj koji se danas tamo nalazi. Planinarski savez Hrvatske 1954. donio je zaključak da će se željezna piramida zbog izgradnje novog TV tornja premjestiti na vrh Japetić kao najljepše mjesto u kraju. Postavljanje piramide na novu lokaciju povjereno je Planinarskom društvu Jastrebarsko, koje je prijevoz dijelova piramide organiziralo sa vojskom. Svi su dijelovi prevezeni na livadu oko 60 metara ispod vrha i do temelja su povlačeni za tu namjeru posebno uređenim drvenim saonicama. Montaža piramide je trajala 26 dana i na tome je radilo 5 montera. Svečanim otvorenjem 27. srpnja 1960. piramida je dana na korištenje svim planinarima, izletnicima i posjetiteljima Samoborskog gorja. Piramida na Japetiću je najstariji planinarski objekt u Republici Hrvatskoj koji je još uvijek u funkciji i nepromijenjenog izgleda od izgradnje, te je 2006. godine postao zaštićeni kulturni spomenik.